Cilj nam je ovim programom omogućiti polaznicima uvid u širu sliku o dominantnim tehnologijama i tehnološkim trendovima digitalne epohe, demistificirati ih na određeni način te pokazati kako oni doprinose promjenama u poslovanju i digitalnoj transformaciji poslovanja. Vjerujem da ovim brzim promjenama posljednjih nekoliko godina mnogi od nas nisu imali dovoljno vremena ni prilike dovoljno kvalitetno razumjeti kako te tehnologije mijenjaju poslovno okruženje, procese i organizacije, te kroz ovaj program želimo omogućiti izvršnim menadžerima da dobiju bolju i širu sliku o konceptima primjene, načinu kako te tehnologije utiču na poslovne procese i kroz niz primjera pokazati, ilustrirati i omogućiti da vide kako to uraditi u svojim organizacijama. Naravno, govorit ćemo o tehnologijama kao što su internet stvari, umjetna inteligencija, blockchain, poslovanje u oblaku, robotika i automatizacija, još neke. Posebno mi je drago da smo uključili i program koji govori o sigurnosti, budući da je ona s obzirom na mogućnosti koje pružaju tehnologije, s druge strane otvaraju se mnogi rizici. Silno sam ponosan što smo uspjeli dogovoriti suradnju sa vrhunskim predavačima i stručnjacima u svojim područjima, te sam uvjeren da će na taj način polaznici dobiti kvalitetnu sliku onome što želimo postići i dobit će niz primjera i motivacije kako iskoristiti ove tehnologije u svojim organizacijama. Isto tako očekujemo i od sudionika da nam kroz svoje povratne informacije pomognu da u idućoj iteraciji ovaj program učinimo još boljim.